komunicirali. Nismo komunicirali sad da kažem iz kojeg razloga. Dakle, mi smatramo, vi znate da mi ono, te neke uzuse poštujemo, mi smatramo da je primjereno da SDP kao stranka koja je dobila najviše mandata na opozicijskom spektru bude ta koja vodi, vodi razgovore. Tako da, evo, ja vjerujem da je tu bilo razgovora, ali to morate pitati kolegu Grbina. Mi tu sigurno nećemo, kako da kažem, se gurati, ali smo spremni razgovarati oko formiranja parlamentarne većine. Dakle, podcrtavam još jednom, jer unatoč svim razlikama koje postoje, kada se radi o parlamentarnoj većini, koja ima za cilj donijeti neke osnovne propise i zakone kojima se stavljaju pod kontrolu institucije, nadzor nad institucije, kad kažem kontrolu, demokratsku kontrolu Sabora, a iz ruku jedne stranke koja ih trenutno kontrolira. Dakle, ja mislim da oko toga ne bi smjelo biti prijepora da se to može i mora napraviti. Jel? Vremenski rok. Ne bi išlo u tom smjeru da se to definira sada u koji je to vremenski rok. Ja? Što se tiče samog sadržaja, odmah da kažem, taj sadržaj, šta su te točke, mora biti predmet zajedničkog dogovora. Ali sigurno one stvari o kojima smo svi, dok smo bili opozicija u prošlom mandatu, govorili da su pogrešne, da su krivo regulirane, da nam su potrebna drugačije rješenja oko koje smo se čak i zalagali, sjećate se, i u pogledu borbe protiv korupcije, i u pogledu izmjena primjerice kaznenog zakona i tako dalje. Dakle, bili smo u pogledu isto tako izborne utakmice, fair izbora, biračkih spiskova, pa mislim, znači bilo je jedan gro tema koje se tiču samih temelja, temelja demokratskog ustroja i koje se tiču borbe protiv korupcije, oko kojih se može, sigurna sam, postići dogovor. Zato ih i ne bi unaprijed kao točke određivala, jer smatram da je važno da se oko toga dogovorimo. Ne bi rekla da on ostaje kao tehnički premijer ili bilo kakav premijer, jer smo vidjeli njegovu namjeru samom činjenicom da nosi HDZ-ovu listu za Bruxelles. Sad ono što je jedino pitanje, je li to sigurna karta za Bruxelles ili je to takozvana rezervna karta, ovisno vjerojatno o ishodu pregovora HDZ-a i Domovinskog pokreta i šta će biti uvjeti. Međutim, sigurno je da si kartu kupuje. Ja? A da li je sa fiksnim datumom ili rastezljivim, to ćemo vidjeti. Kad smo kod toga, jesu li